lakim danom umiru tragovi starog. S njima jedno doba, njegovo društvo, njegovi zakoni. Mjesto bez svoga imena. Ispune radnici. Njihovi se putevi stiču u jedan, u ulicu što vodi ka željezari. Odmorna i svježa jutarnja smjena zamijenit će noćnu. Unijet će u radilišta novu snagu. Postići će nove uspjehe. Jedna ovakva zemica. Čije će potrebe i on podmiriti. Ali Zenica nije samo željezara. Ima ona i druga bogatstva, ljepotu prirode, svoje jezera, svoje izletišta, parkove, svoju razonodu, odmor i zabavu. Posmatrao rad u pogonima željezare, shvatit će šta znači ova raskošna ljepota prirode na domaku fabričkih dimnjaka, za njih, industrijske kovače, livce, zidare, peći, montere, kranovođe i druge profesije ovog metalurškog kombinata. Oni će se popeti visoko na brda, na travnjake planine Lisac kod Nemile, u domove, u odmarališta. U modrini prvih svitanja, u meka planinska predvečerja, ni strane sove ospu čudne boje i tišine, pred okom se otvore vidinje. Ja znam Zenicu, a niko Zenicu ne može znati, jer svakim danom ona je drugčija, ljepša, veća, bogatija. Njeno ime pronosi radnik, Zenica. Priča o njoj seljak, Zenica, i priča putnik, Zenica. A bila je tu samo varošica, jedna mala željezara.